danas smo ja i gradonačelnik Grada Zagreba, gospodin Tomislav Tomašević, održali zajednički sastanak. Taj smo sastanak, moram i to reći, dogodio istog dana kada sam izabran za predsjednika i čuli smo se ja i gospodin gradonačelnik i dogovorili da ćemo ovaj tjedan, nakon mog prvog odlaska na Banovinu, nas dvojica održati zajednički sastanak s našim suradnicom. Ja moram reći da je sastanak protekao iznimno konstruktivno i rekao bih prijateljskom razgovoru, jer smo ocijenili da tema koju smo danas i raspravili vrlo detaljno od interesa i za gradonačelnika Grad Zagreb, tako i za ovo ministarstvo, odnosno Vladu Republike Hrvatske. Tema je bila obnova Grada Zagreba nakon zagrebačkog potresa u ožujku 2020. godine. Jedan i drugi smo ocijenili da nismo zadovoljni brzinom obnove i da je potrebno napraviti jako puno novih iskoraka kako bi grad bio obnovljen onako kako smo i zakonom, a i našim dokumentima prostornog uređenja, našim projektima i planovima, planovima državnih tijela, vlasnika privatnih objekata, dakle cjelokupnom komunalnom, prometnom infrastrukturom i sa svim javnim i privatnim zgradama u Zagrebu bili zadovoljni. U tu svrhu nas je i ravnateljica Fonda za obnovu, koji je osnovan temeljem zakona o obnovi, upoznala sa trenutnim aktivnostima Fonda. I dogovorili smo, a o tome možda bude neko pitanje, da sada ne idem previše u detalje, dogovorili smo se kako ćemo uspostaviti dvotjedne sastanke koje će se redovno održavati, u kojima ćemo sastancima pratiti dinamiku svakog pojedinog segmenta zagrebačke obnove. I tu mislimo da sa zakonom kojega smo, evo, koji je danas već i objavljen u e-savjetovanju, da ćemo doista tu obnovu i ubrzati. I kada je u pitanju su javne zgrade i kada su u pitanju pojedinačni, odnosno privatni objekti.